Nova generacija emigranata nosila je i nove ideje. Bili su nacionalno osviješteni i slobodolni. Svjesni da strane sile neće poduprijeti borbu za hrvatsku neovisnost. Sve su manje opterećeni prošlošću i ideologijom, a sve više spremni na oružane akcije. Zato se priklanjaju Hrvatskom revolucionarnom bratstvu. Pavelićev HOP i Luburićev HNO za njih su bili nazadni i gubitnički. Za razliku od njih, koji čekaju pomoć Zapada i promjenu međunarodnih odnosa, HRB planira vlastite gerilske akcije i to na tlu Jugoslavije. U to vrijeme, koliko mi je poznato, HRB je imao kontakte sa IROM, nije imao sa sličnim drugim organizacijama u svijetu sličnog tipa, koje su preferirale urbanu gerilu. HRB je više bio okrenut tipu revolucionarne organizacije kakve su tada postojale u Južnoj Americi, koje su zagovarale podizanje narodnih ustanaka. Posljednji pokušaj ubacivanja oružanih skupina u Jugoslaviju izveli su ostaci poražene vojske Nezavisne države Hrvatske netom nakon Drugog svjetskog rata. Ušli su na teritorij središnje Hrvatske ne bili podigli narodni ustanak. Nadali su se pomoći demokratskog zapada, koji se još tada protivio prosovjetskoj komunističkoj Jugoslaviji. Potrebna pomoć zapada je izostala. Titove tajne službe, kaljene 20-godišnjim radom u ilegali i školovane u Sovjetskom savezu, namamile su pobunjenike u klopku, sve ih pohapsile, a potom osudile i strijeljale. No Hrvatsko revolucionarno bratstvo bilo je sasvim nešto drugo. Drugo vrijeme, druga generacija, različita ideologija. Jedino je motiv bio isti, samostalna Hrvatska država. Rat između jugoslavenske tajne policije i bratstva trajao je sve do hrvatske neovisnosti. U bratstvo im nije bilo baš tako lako ući iz jednostavnog razloga. Reću da su možda mogli doći negdje na dno, ali dalje u vrh strukture organizacije nisu nikako mogli prodiriti zato što je apsolutno bila zatvorena i zaštićena svim konspirativnim mogućnostima, a tu nisu mogli prodiriti. Prvu veću akciju bratstvo je organiziralo sredinom 1963. Unatoč golemoj udaljenosti, ambiciozno australsko vodstvo odmah se usmjerilo na teritorij Jugoslavije. UDBA je ulagala goleme napore u praćenju i obradi članova HRB-a. Mi smo ih zvali jugoslavenske ustaše. Zašto smo ih zvali jugoslavenske ustaše? Zato što smo ih promatrali za barom, recimo u jednom hrvatskom klubu, i slušali kako ustašuju i uz čašu alkohola propovijedaju neko ekstremno hrvatstvo. Jedan od najjačih agenata u emigraciji pod kodnim imenom Zdenko dojavio je operativcima u Jugoslaviji da HRB nešto sprema. Međutim, nova emigratska konspirativnost dala je prve rezultate. 9-člana skupina pod vodstvom Ilije Tolića u noći je prešla talijansko-slovensku granicu i uputila se prema Hrvatskoj. Neopaženo su ušli duboko u Jugoslaviju. Kad smo mi prišli u Hrvatsku, do Rijeke smo skupa došli, tada smo dobili zapovjed u trojke, niko dotle nije znao kud koji će. Skupina u Hrvatskoj provela oko mjesec dana. Bio je to težak udarac za jugoslavenske obavještajne službe. Cilj Tolić-Oblakove skupine bio je naći suradnike, pribaviti oružje, eksploziv i izvesti diverzije. U potrazi za suradnicima i oružjem skupina je otkrivena i nije stigla oružano djelovati. Ozbiljnih, javno vidljivih posljedica upada nije bilo. UDBA je to iskoristila i svoj ugled ovaj put spasila manipulacijom. Nakon mjesec dana mi smo bili otkriveni i uhapšeni. Mi nismo uhapšeni nikako na području Rijeke, jer to su nas udbaši smjestili tako da su svoju verziju ispričali, da su nas preko granice odmah pratili i u Rijeci zatvorili. Obavještajna propaganda pred domaćom i stranom javnošću te stranim obavještajnim službama stvorila je dojam da UDBA od samog početka prati Tolić-Oblakovu skupinu, da cijelu akciju drži pod kontrolom i da ih je uhitila odmah nakon ulaska u Jugoslaviju.
Ja sam najviše poteškoća ima da objasnim ljudima da moja grupa nije izdana i da nije ono što nam je UDBA servirala, da smo izdati bili, da smo praćeni, da u tom smislu nešto. Okružni sud u Rijeci osudio ih je zajedno s nekolicinom jataka na dugogodišnje zatvorske kazne. Tolić Odrobija 22 godine zatvora, Oblak 14, a ja sa 12 i ostali moji oti suborci. I eto tako da se to preživio, izrobija sa 12 godina i kad je domovinski rat došao, tu sa 7 godina bio u ratu. Hrvatsku je, da bi izbjegao uhićenje zbog pisanja protujugoslavenskih parola, 1952. napustio Geza Pašti. I on je pripadao novoj generaciji emigranata. U Australiji je zajedno s Jurom Marićem, Josipom Oblakom i Ilijom Tolićem osnovao HRB i postao njegov vođa. No već u početku, jugoslavenska tajna policija zavrbovala je jednog od članova iz najužega kruga. Radilo se o ključnoj osobi iz te organizacije kojega je UDBA infiltrirala preko njegove ljubavi iz mlađih dana i tako dalje, poslala u Australiju. Apsolutno da ta osoba ne bi izašla iz Australije da im nije umakao. Prvi čovjek bratstva Geza Pašti stigao je u Europu samo nekoliko dana nakon što je uhićena Tolić-Oblakova skupina. Netko od netom uhićenih iz Tolić-Oblakove skupine podlegao je batinama i progovorio. UDBA je nad Paštijem obavila sveobuhvatnu obradu. Završila je zaključkom: raditi u cilju likvidacije u inozemstvu ili hvatanju pri dolasku u zemlju. Jedan od najpoznatijih agenata UDBE, najuspješnijih u inozemstvu, djelovao je pod pseudonimom Zdenko. On je saznao za prebivalište Paštija i to je dojavio svojim šefovima u Jugoslaviju. Oni su na temelju tih informacija 28. lipnja 1965. Paštija oteli u Nici i doveli u Jugoslaviju. Suborci iz bratstva uzaludno su ga tražili. Desetljećima poslije, među operativcima Osječke službe sigurnosti, šuškalo se kako je Geza Pašti bio zatočen na jednom imanju na Fruškoj gori, gdje su ga agenti UDBE ispitivali, okrutno mučili te naposljetku likvidirali. Na istom imanju, tvrde neki publicisti, neko vrijeme prije likvidacije bio je i Andrija Hebrang. Prema nalogu autokratskog predsjednika Srbije Slobodana Miloševića, 25. kolovoza 2000. godine, tu je likvidiran njegov oponent Ivan Stambolić. Prva akcija HRB-a doživjela je neuspjeh. Vođa bratstva Geza Pašti platio ga je životom. Zamijenio ga je Josip Senić. Novu akciju Senić je povjerio stožeru HRB-a u Nici, takozvanoj francuskoj skupini. 4 člana HRB-a noću su ušla u Jugoslaviju. Cilj im je bio pribaviti oružje, eksploziv i izvesti diverzije. 3 su ubrzo uhićena. Kad se Meho pokazao, taj Čović na vratima, ono ko pozdravlja, dao mi udbašima kosmo, jer ne nekoga drugog. Nismo mi možda ne okrenuli se, već nas 10 ljudi u civilu, ruke nas svezalo, sputilo u maricu. 4. član francuske skupine bio je zapravo agent UDBE pod kodnim imenom Meho, inače nastanjen u Švedskoj. Javio se suborcima u Francuskoj s objašnjenjem da je uspio izbjeći uhićenje. Čelnici bratstva nisu mu povjerovali i odbijali su susret. Čordić je posumnjao da je otkriven. Vratio se u Švedsku gdje je potvrdio svoje sumnje. U temeljnim dokumentima HRB-a, posebice u prisezi koju mora položiti svaki član HRB-a, jasno piše da za izdajice postoji samo jedna kazna, a to je kazna smrti. Meho je naime znao kako se HRB obračunava s izdajicama. Pobjegao je u Kanadu. Suđeni smo, ja sam suđen na 6 godina, poslije je skinuto na pravomoćnoj na 3,5 i to sam odslužio. Kraljević je u Njemačkoj poslije dobio politički azil. Tvrdi da je nakon puštanja iz zatvora isključivo politički djelovao.
Međutim, jugoagenti nikada ga nisu prestali progoniti. Djelovao sam na političkom polju. Na osnovu mog djelovanja bio sam više puta ranjavan. Jednog puta je moja supruga bila ranjena. Dobio sam metak u glavu i ostao sam slijep. Četvrti član francuske skupine, udbin špijun Meho, zbog straha se više nije vraćao iz Kanade, a poslije je i psihički obolio. Jugoslavenske tajne službe su od početka nadzirale hrvatsku emigraciju. Zbog toga su mogle tako uspješno djelovati u odnosu na hrvatsku emigraciju koja je sa svojom logistikom bila daleko iza mogućnosti UDBE i KOS-a. Nekako usporedo s pokretom nacionalnog buđenja Hrvatskim proljećem 1971. jugoslavenske tajne službe dobile su informaciju o pripremi emigracije za oružanu akciju širih razmjera. Nešto nakon podneva u tadašnju Jugoslaviju ušla je gerilska skupina Feniks. Njih 19-orica granicu su prešli 10 kilometara od slovenskog Dravograda prema Mariboru. I oni su bili članovi Hrvatskog revolucionarnog bratstva, najjače i najradikalnije organizacije hrvatskih emigranata. Praktički jedine spremne na oružane akcije i gerilsko ratovanje. To je bila moja dužnost. Postrojavao sam ili određivao kadrove što će raditi, kojim će se poslovima baviti, u koju grupu će se svrstati. 2 dana od upada u Jugoslaviju na cesti Maribor-Dravograd, gerilci skupine Feniks postavili su zasjed. Ja zaustavim sigurno šta je kontrola tereta, šta voziš. Kaže, vozim Radensko. Idem ja onda se radi, počeo otvarat, kad on meni pištol u leđa, dole sputa i vamo me uterali, tamo me bacili, svezali. Ja sam mislio, to je sve nekak vežba, ja nisam se suprotstavio ni ništa. Improviziranim znakom Stop milicija zaustavili su kamion. Trebao im je za prebacivanje u Srednju Bosnu, do koje im je preostalo prijeći još 500 kilometara. Oružje, sve je bilo tu. Cijela gomila pored mene. I dečki, stari i mladi. Onaj vođa puta je bio pozadi gor. I dečki su tamo, puštili su samo jedan i dvojica, pričali, pjevali neke pobožne pjesme i kaže ovako se vraćaju da će preuzeti oblast u Jugoslaviji. Ja sam mislio u sebi, pa idete vi u gotovu smrt. Usred noći 24. lipnja skupina Feniks iskrcala se iz kamiona u Središnjoj Jugoslavenskoj Republici Bosni i Hercegovini, kraj Uskoplja. Služba nije znala sve dok nisu oni došli do Bugojna. Nije služba znala. Ne, nije. Nije služba znala. Znala je da se nešto priprema, ali pojma o upadu dana, da je znala, pa gore bi je blokirali. Kad su me pušćali, onda sam ja bio na 2-3 metara. I on kaže, likvidirajmo ga. Ovaj što je bio na kamionu sa mnom i rekao, ne, pustimo ga. Vozača kamiona Franca Nabernika su oslobodili i dopustili mu da se vrati u Sloveniju. Nisu teroristi. Kad bi bili teroristi, onda mene ne bi sigurno živih ostavili. Odmah auto u garažu. Mene odmah na miliciju odvučaju. Naši na preduzeću su mi vjerovali, ali nikako nije policija. Jugoslavenska tajna policija, UDBA, od otetog vozača kamiona doznala je da je u zemlji gerilsko-diverzanska skupina. U sjedištu UDBE u Beogradu tada realnom procjenjuju mogućnost da je skupina HRB-ovaca ušla u Jugoslaviju. Po tome obavještavaju sve republičke i pokrajinske službe. Glavni cilj je bio sav rad Hrvatskog revolucionarnog bratstva bio je okrenut prema domovini.
Glavni cilj je bio raditi na tome da hrvatski narod uđe u revoluciju i da se oslobodi Jugoslavije. Tražila se nekakva treća alternativa koja bi bila u stanju bolje popuniti potrebe hrvatskog naroda u njegovoj borbi za samostalnu državu i slobodu. Feniksovci su u podnožju planine Raduše susreli skupinu lovaca iz obližnjega grada Bugojna. Čim su lovci došli u Bugojno, susret s Feniksovcima prijavili su tamošnjoj miliciji. Tek tada, 5 dana nakon što je skupina Feniks 72 prešla austrijsko-jugoslavensku granicu, UDBA je bila uvjerena da se hrvatski gerilci nalaze u Jugoslaviji. U večernjim satima 25. lipnja, dok su se Feniksovci penjali prema vrhovima planine Raduše, Tito je sa suradnicima letio prema Ljubljani. Uskoro je tamo sletio i car Selasije. Sutradan, dok su Tito i Selasije razgledavali Bled, stigla je vijest o prvom sukobu Feniksovaca i JNA. Tito je naredio Stani Dolancu i ministru policije Luki Banoviću da hitno otputuju u Bugojno i osobno ga izvijeste o situaciji na terenu. Došao onda i Dolanci, još neki iz Beograda, neki Crnogorac, ministar za unutrašnje poslove, šta je bio. On sa meni razgovara lijepo kao čovjek. Kaže, Franc, sad imaš ti 2 rođena dana. On je kad si se rodio i sad kad si ostao živ. Marko Vrhunec kaže da je upad ustaške terorističke skupine jako uznemirio i zaposlio političko vodstvo, pa i samog Tita. Bila je to potvrda njegovih bojazni da destabilizacija političkih i gospodarskih prilika u zemlji može dovesti do težih posljedica, pa i do intervencije izvana. Kada je koji dan kasnije iz obavještajnih izvora stigla vijest da su Italijani kod Udina zarobili helikopter koji je navodno trebao s Brijuna oteti Tita, u kući su pojačane sigurnosne mjere. Jugoslavenske tajne policije bile su, piše u elaboratu Savezne UDBE, nespremne za upad skupine Feniks u Jugoslaviju, premda su već potkraj 1971. dobile informacije o pripremi akcije širih razmjera. Određene podatke o pripremi takve akcije prikupila su dvojica agenata UDBE pod kodnim imenima, Izvor A i Izvor B, jedan iz BiH, a drugi iz Hrvatske UDBE. Uza sav trud ove dvojice agenata, isto kao i prije 10 godina u slučaju Tolić-Oblakove skupine, određeni broj članova najjače hrvatske emigrantske organizacije u jednome trenutku nestao iz vidokruga agenata Jugoslavenske UDBE u Francuskoj i Njemačkoj. S obzirom na to da su znali za pripremu akcije širih razmjera, to ih je jako uznemirilo, pa su krenuli u protunapad. Dok su vođe akcije Feniks 72 obavljali posljednje pripreme za upad u Jugoslaviju, u ovoj zgradi u Strasburu eksplodirala je bomba. Tu je tada stanovala i obitelj vođe skupine Ambroza Andrića, njegova supruga s 2 malodobne djece. U jednoj kartonskoj kutiji u blizini eksplozije nalazile su se još 2 bombe sa satnim mehanizmom koje nisu eksplodirale. UDBA je tom eksplozijom htjela isprovocirati francusku policiju na potragu za vođama skupine Feniks 72, koje su jugoslavenski agenti izgubili iz vidokruga. Nije im bilo važno što su u toj diverziji mogli stradati i nedužni francuski građani, pa i djeca koja su na to mjesto ostavljali igračke i bicikle. Francuzi su istoga dana raspisali tjeralicu za braćom Andrić, Vegarom i Mudronjom. To je bio cilj akcije UDBE u Strasburu. Sva četvorica bili su pripadnici bratstva u australskoj pokrajini Viktoriji i već gotovo 3 godine su boravili u Francuskoj. Međutim, pripreme za akciju već su daleko odmakle. Dio Feniksovaca već se nalazio u kampu 20 km jugozapadno od Graca. Ondje su obavljali zadnje pripreme za upad u Jugoslaviju. Kad su doznali za eksploziju u Ambrozovu stanu i tjeralice koje su za njima raspisane, četvorica Feniksovaca odlučila su odmah otići u kamp. Nije više niko mogao s njome zapovijedati, dapače ni iz glavnog stana. Ako je zapovjednik rekao operativno što će se raditi, to se radi. Od ulaza u Hrvatsku mi nijesmo imali direktnog kontakta sa skupinom, ali smo imali svoje agente koji su izvan nje. Nakon definitivne potvrde da je skupina Feniks duboko u jugoslavenskom teritoriju,
Na područje Bugojna stiglo je oko 350 vojnika, od čega oko 150 vojnih policajaca, 300 pripadnika milicije i 3400 pripadnika teritorijalne obrane. 3 grupe vojne policije krenule su u češljanje planine Raduše. Postrojba vojne policije kapetana Popovića išla je istim smjerom kao i članovi skupine Feniks. Ovaj čovjek skočio na me, latio me za prsa i vukao sebi, još u šumu gore. I kako me je tako vodio u šumu i tamo smo došli i vidim tamo druga vojska, drugo sve. S bliskog odstojanja smrtno je pogođen zapovjednik postrojbe vojne policije. U prvom sukobu poginuo je jedan od organizatora akcije i vođa skupine Adolf Andrić. Trojica Feniksovaca, Ivan Prlić, Nikola Antunac i Vinko Knez, izgubili su kontakt sa skupinom. Prlić je krenuo sam, zarobljen je drugi dan pred zoru u sjeveroistočnom podnožju Raduše. Antunac i Knez stigli su iznad mjesta Ploča. Zarobljeni su poslije podne na sporednoj cesti Uskoplje-Gračanica. Šemiću, Tare, ti sada ideš na suočenje sa ovim tvojim prijateljima s kojima si, kaže, bio. Kad uniđeš, samo pogledaj čovjeka i odmah se okreni leđa njemu. I kad smo unišli u prvu tu prostoriju, čovjek gleda u me, gledao sam ja u njega, naređeno i njemu i meni odmah da se okrenemo, pita mene, poznaš li ga? Rekao, poznam, bio sam sa njima, kako mu je ime, ne znam. Nikica Šimić tada je posljednji put vidio Prlića, Antunca i Kneza. O saslušavanju zarobljenog Ivana Prlića UDBA je ostavila i pisani trag. Nakon toga nitko ih nikada poslije nije vidio. Nisu izvedeni na suđenja i ne zna se gdje su pokopani. Jugoslavenske vlasti i tajne službe u javnosti su tvrdile da su Prlić, Knez i Antunac poginuli prilikom prvog sukoba na Raduši. Preostalih 15 Feniksovaca uputilo se prema južnom podnožju Raduše uz Ramsko jezero. Kratko nakon dolaska su otkriveni. Opkoljavalo ih je više od 1000 vojnika JNA i rezervista narodne obrane. Napali su ih oko 16 sati. U elaboratu generalštaba JNA piše: u početku napada izgledalo je da će akcija uspjeti, posebno što se jedan terorist ubrzo predao, a čitava grupa ostala je na malom prostoru napadnuta jakim snagama. Izuzetno veliki gubici, 8 mrtvih i 6 ranjenih, negativno su utjecali na napad naših jedinica. Drugim riječima, niti je UDBA, niti vojska svemoguća. Da smo mi u stvari uz jaču podršku bili u stanju i mogli podići revoluciju. Dok su u okršaju kod Ramskog jezera poginula 8 jugoslavenskih vojnika, na drugoj strani zarobljen je Feniksovac Vili Eršek. Zarobio ga je Tošo Jozić, pripadnik teritorijalne obrane iz Prozora. Kako sam izletio gore, a onaj drži ovako pušku okrenuo, a ja njemu za leđa. Samo sam uspio reći, baci oružje. On okrenu se i ništa, pušća pušku pridasa. I ja imam automat da je pokušao i ja bi ga ubio. I uvečer samo došao ja s njime kroz Rumboke i u onu školu. Onda komanda ta bila naša. Jugoslavenske tajne službe objavile su i da je Vili Eršek poginuo u sukobu, premda ga je Jozić predao kao zarobljenika. I on je likvidiran bez suđenja nakon što je vjerojatno bio ispitivan i mučan. Pokopan je na nepoznatom mjestu. Od trenutka kada je doznao da je gerilska skupina na tlu njegove države, jugoslavenski komunistički vođa Josip Broz Tito bio je zabrinuti ljud zbog razvoja događaja. O tome svjedoče i neki stenogrami. Trojica članova skupine nisu se uspjela nakon akcije priključiti ostalima, nego su se pokušali pojedinačno izvući s područja Rame. Vejsil Keškić najprije se prikrivao, a onda spustio u mjesto gdje je zarobljen. Đuro Horvat se 4 dana probijao do Jablaničkog jezera. Ondje je u sukobu sa stražom teško ranjen i zarobljen.
Imali smo 3 agenta koji su stalno davali stanovite informacije. Teškoća u tim informacijama je bila što smo ih dobili samo poštom. Na mikrofilmovima, ali poštom, što je uvijek uzimalo 6, pa gore do 14 dana. Sva 3 agenta su ostala živa. Svi 3 su došli i vani. 13 dana nakon ulaska u Jugoslaviju, u potrazi za hranom i odjećom u neposrednoj blizini Ramskog jezera, Viktora Kancijanića otkrila su i ubila 2 policajaca. Istoga dana jugoslavenski mediji prvi su put spomenuli Feniksovce. Istodobno, dok traje Dnevnik, traje i akcija jugoslavenskih tajnih agenata u Austriji. Na meti je mladi student filozofije Stjepan Crnogorac. Ovdje u Salzburgu živio je 3 godine kada je u nedjelju 2. srpnja 1972. otišao na tradicionalno hodočašće pokraj Linca. Vratio se predvečer oko 17 sati, a sat kasnije žurno je napustio stan u pratnji proćelavog 40-godišnjaka. Od tog trenutka izgubio mu se svaki trag. Tajna izvješća UDBE, otkrivena tek nakon raspada Jugoslavije, rasvjetljavaju njegovu tragičnu sudbinu. Otet je, mučen i ubijen. Bez suđenja. Iz elaborata UDBE, ali i drugih pokazatelja, može se zaključiti da je slovenska UDBA, koja je vodila akciju, već neko vrijeme obrađivala Crnogorca i znala za njegovu ulogu u akciji Feniks. Mladi Stjepan Crnogorac, nakon završetka gimnazije, upisao je bogosloviju u Zadru. Netom prije zaređenja shvatio je da svoju budućnost ne vidi u svećeničkom pozivu, pa su mu svećenici pomogli da u Austriji upiše studij filozofije. S diplomom bogoslova u Jugoslaviji nije bilo perspektive za daljnje školovanje. Stjepan Crnogorac je bio predviđen za skupinu Feniks 72, ali je vodstvo na kraju odlučilo da on ipak ostane u Austriji, te organizira i predvodi drugu skupinu hrvatskih gerilaca. Dok se pokušavaju izvući iz okruženja, krećući se prema Dalmaciji, Feniksovci ne slute da istodobno ginu i njihovi kolege u emigraciji. Ilija Lovrić je iz nepoznatih razloga napustio grupu. U selu Omolju navratio je u mjesnu trgovinu koju je vodio suradnik UDBE. Iz oba pravca pojavila se policija i pucala na Lovrića kada ovaj pokušao pretrčati čistinu. Ovi su doletili za njim već kad je on bio dole ranjen. Tu su pucali i vidi skočio je u jarugu. On je živ, otjeran, otalen i stavljen je u kampanjolu i čovjek je i govorio njima, sve to sam ga slušao. Jugoslavenski mediji izvijestili su da je Ilija Lovrić poginuo u sukobu s pripadnicima jugoslavenskih oružanih jedinica. Danas se zna da je zajedno s Đurom Horvatom najprije ispitivan u Bugojnu, a potom odveden i ubijen bez suđenja. Desetorica gerilaca skupine Feniks uz sporadične borbe s jugoslavenskom vojskom i policijom stigla su do Cetina. Nakon nekoliko neuspješnih pokušaja prelaska rijeke Cetina, Vlatko Miletić i Ludvig Pavlović odlučili su napustiti grupu i vratiti se na područje BiH. Istoga dana navečer naišli su na zasjedu. Vlatko Miletić je poginuo, a Ludvig Pavlović zarobljen. Četvorica su 2 dana poslije prešli Cetinu na brani Peruča. Operativac UDBE koji ih je otkrio odmah je s dijelom jedinica teritorijalne obrane krenuo u potjeru za njima, a specijalni odred milicije stigao je helikopterom. U elaboratu UDBE o sukobu sa 4 pripadnika skupine Feniks u Ogorju Gornjem piše da su sva 4 pripadnika koji su se tu zatekli poginula. Međutim, u izvješću o očevidu i o fotoelaboratu samog događaja, kojega su napravili pripadnici splitske policije, odnosno njihove krim službe, spominju se imena samo 3, dok se Petar Bakula uopće ne spominje. I Bakula je očito mučen, ispitivan i likvidiran bez suđenja na nepoznatom mjestu.
UDBA je tada već pokrenula odmazdu nad 30-ak rođaka članova skupine Feniks 72 u Hercegovini. Uvečer 21. srpnja na poziv mještanina u selu Trmbusi reagirala je narodna milicija. Prema UDBINU elaboratu u sukobu su ubijeni Pavo Vegar i Ambroz Andrić, dok su Vidak Buntić i Mirko Vlasnović uspjeli pobjeći. Međutim, iz izvješća o obdukciji može se zaključiti da su njih dvojica još živi zadečeni na mjestu događaja i da su naknadno likvidirani Ambroz Andrić sa rafalom u prsa, a Pavo Vegar sa 2 hica u glavu. Nakon mjesec dana sukoba jugoslavenskih vojno-policijskih postrojbi iz skupine Feniks 72 objavljeno je drugo priopćenje. Objavio ga je Tanjug, a sutradan su ga bez izmjena prenijele sve jugoslavenske dnevne novine. Nakon sukoba u Trmbusima, milicija i vojska počeli su opkoljavati cijelo područje i tragati za posljednjom dvojicom Feniksovaca. UDBA je dobro procijenila da će se Buntić i Vlasnović kretati prema svojim kućama. U elaboratu UDBE piše da je Buntić ubijen. Međutim, Ivica Drlje, koji je pripadao teritorijalnoj obrani Imotski i koji je sudjelovao u zarobljavanju Buntića, kaže da je Buntić bio potpuno neozlijeđen, zarobljen i odveden u milicijsku postaju u Imotskome. U Imotskom ga je preuzela mostarska UDBA. U Mostaru ga je vidio njegov kum, Ivan Topić, koji je u međuvremenu bio uhićen te podvrgnut mučenju. U tom se uključavaju vrata opet na samici. Ja pogleda ispred mene Vidak. Oni su njega odveli na vrata, ja posla kuma nikad u životu nisam vidio ni čuo od njemu ništa. Trojica Feniksovaca, Vidak Buntić, Vlatko Miletić i Ludvik Pavlović, prije su živjeli u Karlsruheu. Često su zalazili u gostionicu Gojka Bošnjaka. U podrumu gostionice nalazila se i kuglana. UDBA je sumnjičila Gojka Bošnjaka da je svoju kuglanu u Karlsruheu ustupio terorističkoj skupini Feniks 72 za tjelesne pripreme. 2 dana nakon što se član gerilske skupine Feniks Vidak Buntić predao na području Hrvatske, pred vratima Bošnjakove gostionice u Karlsruheu eksplodirala je podmetnuta bomba. Do prvoga udara dolazi 27.7.72. bomba eksplodirala između kuglane i restorana. I to sam preživio. Načinjena je velika materijalna šteta, ali ljudskih žrtava nije bilo. Atentator je ostao nepoznat. UDBIN agent pod pseudonimom Oskar dojavio je u Zagreb da Gojko Bošnjak okuplja novu grupu za upad u Jugoslaviju. Bošnjak tada postaje trajna meta. Istoga dana, 27. srpnja, posljednji Feniksovac, Mirko Vlasnović, nastavio je pješačiti do rodnog mjesta Zemunika Gornjeg pokraj Zadra, gdje je stigao oko 21 sat. Jugoslavenski agenti su ga očekivali, pa su angažirali nekoliko suradnika među njegovim susjedima, koji su danonoćno nadzirali njegovu rodnu kuću. Saznavši da je otkriven, Vlasnović se predao. Na dan uhićenja posljednjeg Feniksovca, jugoslavenska milicija pokupila je i Antu Miličevića. Nije se vratio kući iz Dubrovnika, kamo je bio otputovao. Uplašeni brat i supruga, tražeći ga, doznali su da je priveden u mostarsku policiju. Najprije mi je rečeno da je u zatvoru. Obiteljski odvjetnik istinu je, nakon upornog traženja, saznao od predsjednika suda. Kad sam došao 3. put, Uda mi je kaza: Vinko, tvoj je brat ubijen ovdje priko noći, ni predsjednik suda ne zna. To su ti komšije napravile, iđi Vinko kući, čuvaj ženu i djecu, nemoj se zato da pitaš. Odmazda jugoslavenskih tajnih službi nije bila usmjerena samo prema članovima bratstva. Na udaru su bili svi hrvatski iseljenici iz Australije koji su se u tom trenutku zatekli na teritoriju Jugoslavije. Supruzi i sinu Ante Miličevića UDBA je postavila uvjet da za 24 sata moraju napustiti Jugoslaviju. I ona je odmah na večer krenula, ja je otran za Mostar. Mali njegov sida u vlak, kaže: ovdje moj tata ostade.
Za Antu Miličevića u svojoj depeši UDBA tvrdi da se trebao priključiti grupi u Australiji. Sarajevsko oslobođenje je 27. srpnja objavilo priopćenje glavnog štaba Narodne obrane SRBiH i Republičkog sekretarijata za unutarnje poslove o završetku potrage za hrvatskim gerilcima na teritoriju BiH. Sljedećega dana Izvršno vijeće Sabora Socijalističke Republike Hrvatske priopćuje: posljednji pripadnik grupe Mirko Vlasnović, zvani Vlas, za kojim se još tragalo, likvidiran je u četvrtak 27. srpnja 1972. Znači da je i Sabor Republike Hrvatske, Socijalističke Republike Hrvatske, sudjelovao u tim špekulacijama i davao legitimitet UDBI i KOS-u da mogu postupiti kako smatraju da je najbolje. 2. kolovoza nestao je i Nikola Raspudić, kad je saznao da je skupina njegovih suboraca upala u Jugoslaviju s namjerom da podigne ustanak. Nikola Raspudić je iz Melburna krenuo za njima u svoje rodno mjesto u Hercegovini. 7. kolovoza obitelj je dobila obavijest da je Raspudić u mostarskom zatvoru izvršio samoubojstvo. Članovi obitelji i prijatelji koji su vidjeli mrtvo tijelo tvrde da rane upućuju na ubojstvo nožem. Bilo je puno likvidacija osobne prirode. Zarobe ga tamo nešto malo, par riječi, ubiju ga da ne bi bio živ, da ga ne bi vodili. Bilo je ti likvidacija. Ja nisam učestvovao u tome, nisam bio dole. Ali znam za 1-2 slučaja iz priča pojedinac koji su to uradili, službenika odavde, djelatnika iz Sarajeva, bilo je likvidacija. I na cesti, na putu, a bilo je i u postajama policije, milicije ondašnje. Likvidacija, bez suđenja, bez ičega. Mnogi ljudi nisu bili za određena suđenja. Trošak, kao treba ubiti bandu i to su bila promišljanja. Od 19 pripadnika skupine Feniks samo su 6 poginula u borbi, dok je njih 13 zarobljeno. Od njih 13, čak 9 su likvidirana bez ikakvog suđenja. Prijepis magnetofonske snimke 13. sjednice predsjedništva SFRJ od 19. rujna 1972. otkriva da je i sam Tito osobno sudjelovao u odlukama o sudbini zarobljenih Feniksovaca. Ja bih htio ovdje jednu stvar postaviti, a to je pitanje suđenja nekima koje smo uhvatili iz grupe 19-torice. Sad je najbolje vrijeme da ih stavimo pred sud, 3, koliko ih tamo ima ne znam, da bi se mnoge stvari u inozemstvu malo drugačije razumjele. Oni koji su mrtvi, mrtvi su, a onima koji su ostali živi, njima ćemo suditi kako treba i zna se kakav treba biti rezultat toga. Prvo optuženi Horvat Đuro, drugo optuženi Keškić Vesil, treći optuženi Vlasnović Mirko i četvrto optuženi Pavlović Ludvig sa ličnim podacima utvrđeni na glavnom pretresu krivi su. Prvo optuženi Horvat Đuro, drugo optuženi Keškić Vesil, treći optuženi Vlasnović Mirko i četvrto optuženi Pavlović Ludvig. Što su učinili? Teško krivično djelo protiv naroda i države iz člana 122 u vezi člana 100 krivičnog zakonika. Na temelju dokumenata iz UDBA-inih arhiva i svjedočanstava može se zaključiti da je od ukupno 19 članova skupine Feniks 72 u sukobu s jugoslavenskim snagama poginulo njih 6. Adolf Andrić, Viktor Kancijanić, Vlatko Miletić, Ilija Glavaš, Filipe Bešlić i Stipe Ljubas, dok su 13 zarobljena. Suđeno je samo 4. Krivično djelo ugrožavanja teritorijalne cjeline i nezavisnosti države iz člana 101 stavka 1 krivičnog zakonika i krivično djelo organizovanja i prebacivanja na teritoriju Jugoslavije oružanih grupa, pojedinaca i materijala iz člana 111 stavka 1 krivičnog zakonika. A optuženi Horvat Đuro i optuženi Keškić Vesil još i krivično djelo udruživanja protiv naroda i države iz člana 117 stavka 1 krivičnog zakonika, a optuženi Vlasnović Mirko i optuženi Pavlović Ludvig krivično djelo udruživanja protiv naroda i države iz člana
117 stavka 2 Krivičnog zakonika. Pa se primjenom člana 46 stavka 1 tačka 1 Krivičnog zakonika osuđuju prvo optuženi Horvat Đuro na kaznu smrti, drugo optuženi Keškić Vesil na kaznu smrti, treće optuženi Vlasnović Mirko na kaznu smrti i četvrto optuženi Pavlović Ludvig na kaznu smrti. Vrhovni sud u Beogradu i Vrhovni sud Jugoslavije odbili su njihove žalbe. Predsjedništvo SFRJ potvrdilo je smrtne presude Horvatu, Keškiću i Vlasnoviću. Maloljetnom Ludvigu Pavloviću preinačilo je smrtnu kaznu u 20-godišnju robiju. Likvidacija skupine donijela je prilično olakšanje, pogotovo što se pokazalo da u zemlji nije naišla ni na kakvu podršku, kaže u svojim memoarima šef Titova kabineta Marko Vrhunac. Feniks je pokazao, niti je UDBA, niti vojska su bile sposobne sačuvati državu, barem to je počeo vjerovati veliki broj Hrvata koji su stizali u emigraciju i koji su još uvijek živjeli u domovini. Nakon što je kazna protiv Ludviga Pavlovića na 20 godina teške robije postala pravomoćna, on je iz vojnog zatvora u Sarajevu prebačen u kaznionicu u Zenici, gdje je bio smješten u Samicu, u takozvanu Isusovač u podrumskom prostoru. Tu je u potpunoj izolaciji ostao do kraja 1975. godine, kada je prebačen u zatvor u Srijemskoj Mitrovici. Nakon više od 18 godina teške robije, Ludvig Pavlović je 21. prosinca 1990. prebačen u poluotvoreni zatvor u Lipovici u Hrvatskoj, da bi ga 3 mjeseca poslije, 1. ožujka 1991. hrvatske vlasti oslobodile daljnjega izdržavanja kazne. Kontakt kad je išao iz zatvora, odnosno kad je bio pušten, kad je održao veliki dio svoje kazne, i to je bio jedini kontakt za koji možemo reći da je bio direktan, konkretan kontakt koji nam je dao cijeli niz detalja što se jest i nije događalo. Ludvig Pavlović se početkom rujna 1991. priključio dragovoljačkim jedinicama u Hercegovini, a već 18. rujna poginuo je u jednoj akciji iznad Posušja u smjeru Tomislavgrada. Jugoslavenske tajne policije pokušale su i s medijskim vraćanjem ugleda u emigraciji. Glasilo Hrvatske seljačke stranke Croatian Voice iz Kanade objavljuje članak pod nadnaslovom "Vođa akcije Bugojno, izvježban i agent UDBE". U Berlinu se priopćenjem oglasio Savez hrvatskih komunista u inozemstvu, i to u ime Hrvatske gerilske socijalističke armije. U njihovu priopćenju je pisalo da 5 odreda iz brigade Andrija Hebrang vodi gerilske bitke u Srednjoj Bosni i da se bori za povratak na vlast u Zagrebu partijskog rukovodstva sa Savkom i Tripalom i rješavanja hrvatskog nacionalnog pitanja u okviru Socijalističke federativne Republike Jugoslavije. Međutim, iza tog fantovskog saveza hrvatskih komunista u inozemstvu zapravo su stajali agenti UDBE Tomo Sedlo i Velimir Tomulić. Među opasnije vođe HRB-a u Europi UDBA je ubrajala i Stjepana Ševu. Njegov otac Čiro pridružio se vojsci Nezavisne države Hrvatske. Partizani su mu za rata ubili oca i veći dio obitelji. On i braća nakon rata obilježeni su kao djeca okorilog ustaše. Stjepan Ševo 1966. godine emigrirao u Njemačku. Ševo je u Stuttgartu upoznao buduću suprugu Tatjanu Bahorić, koja je također napustila Jugoslaviju u potrazi za boljim životom. Za razliku od Stjepanovih roditelja, Tatjanini su bili partizani. Otac Franjo bio je jedan od prvih šefova milicije u Zagrebu. Obitelj je pripadala novostvorenoj komunističkoj nomenklaturi. Stjepan je zavolio i Rozemariji, Tatjaninu kćer iz prvoga braka. Liebe Schewo, seine Frau und seine Tochter Rosemarie waren mir gut bekannt. Ich habe mehrmals Ermittlungen geführt und war auch demzufolge bei ihm in der Gaststätte. Die kleine Rosemarie war so ein liebes Mädchen und da ich selbst 5 Töchter hatte, ist sie schnell zu mir gekommen. Sie hat auf meinem Schenkel gesessen und ich habe mit ihr Hoppa Hoppa Reiter gemacht. Iz izvješća suradnika riječke UDBE Vinka Sindičića s pseudonimom Mišo i suradnika splitske UDBE Ranka Pešuta s pseudonimom Mosor, Beograd je saznao da je Ševo pomagao skupini Feniks 72, ali i da ima vrlo važan zadatak u pripremama novih grupa za upad u Jugoslaviju.
Putujući 1972. godine na ljetovanje pokraj Venecije, s ceste je iz zavoja izletio automobil hrvatskog emigranta Stjepana Ševe. Pored Ševe u njemu su bili njegova supruga Tatjana i 9-godišnja djevojčica. Taj odmor Tatjana i Stjepan čekali su s velikim nestrpljenjem. Venecija, tople večeri u svijeće, romantična vožnja gondolom. Rozmari se posebno veselila ljetnim radostima bez školskih obveza, a i mama ju se uz Stjepana napokon činila sretnom. No svijet odraslih za malu se Rozmari te večeri činio tako nedokučivim. Tatjana je znala da Stjepan čeka zapovjed, jer u njenoj torbi uz Zagorkine, plamene inkvizitore, bilo je pismo vođe HRB-a, Jure Marića. Nažalost, nije znala da je njihov suputnik, agent UDBA. U trenutku sve se promijenilo. Policijskog istražitelja Antona Bruneta istraga je vodila prema nekoliko osoba. Među njima i prema suradniku riječke UDBE Vinku Sindičiću, koji je do tada sudjelovao u obradi Stjepana Ševe. Was der Aufenthalt des Sindičić betrifft. Aber die vielen Zeugen, ich hatte 18 Stück ermittelt, die haben alle gesagt, dass nicht Sindičić den Ševo ermordet hat, sondern ein anderer. Dieser Mann wurde beschrieben, und zwar von allen Zeugen auf die gleiche Art. U knjizi Tajni rat UDBE protiv hrvatskog iseljeništva kao mogući ubojica spominje se agent UDBE pod pseudonimom Denis. Međutim, to nikada nije dokazano, a čovjek koji se krio pod tim pseudonimom više nije živ.